pozdrav dragi gledatelji i dragi slušatelji. Evo da se bavimo sportom, konkretnije nogometom. U studiju bi s nama sada bio Luka Modrić, ali nije jer se mi bavimo školstvom i znanošću i obrazovanjem pa smo ugostili jednog od naših, ako ne i najboljeg fizičara u Hrvatskoj, profesora Gorana Senjanovića. Dobrodošli. Hvala. Evo, ne znam, Uh, ja sam li vas dobro usporedila sa Lukom Odrićom? Čujete, he, veliki kompliment. Ne znam, hvala, drago mi je čuti, ali... Znam da više pratite tenis, pa ne znam s kime ne, biste voljeli da usporedim. Ne ne ne, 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 tenis. Tenis je interesantno da ovo, što mi ga tenis. Puno volim tenis, jako mi nije išao. Učiti, nogomet je bio prva ljubava. Od tada sam bio nogometaš i imao je veliku šansu da uđe prvi tim Hajduka, već sa 19-20 godina. Da nije bilo rata, kozna zna šta bi bilo. Ja sam bio luzan nogometom. Bio sam neloš Recimo na male golo bio sam neloš. Nažalost na velikom terenu. No i nogomet je bio sve kad sam bio djeti. Znači bili ste... Sve je počinio, dan je počinio za nogomet. nije bilo ničega drugog kad sam bio mali. To su one poslije ratne godine kad smo bili djeca. Drugo i sportovi su bili relativno sekundarni. U to vrijeme nogomet je možda i previše dominira, ali govorimo o uličnom. Nogomet je gorima. Ja sam odrastao uz plažu, bačvica u splitu. Dakle, puno se igralo je na plaži. Na male I koliko biste rekli, koliko fizike ima u nogometu? <laughs> Mo možda ima puno, ali ne, ne pomaže vas znati je. Sigurno da ima puno, ništa, vam ne znači da znate fiziku, nećete bolje igrati zbog toga. Jel? Siguran evo. sam da Messi i Luka Modrić da, da ne razmišljao o fizici kad, kad je igrao, nego da je igrao instinktivno. Znači malo talenta treba. Uh, evo, e, dosta. Evo pa da krenemo, uh, da vas predstavim ukratko kratko, uh, makar to ne može biti ukratko za vaš uh, uh, radni vijek što ste sve napravili, ali evo, možete to uh, na početku zapravo i reći. Jedan ste od začetnika teorije prema kojoj uh, elementarne čestice neutrini imaju masu, te teorije o lijevo desnoj simetriji, koja se trenutno istražuje u velikom uh, hadronskom sudaraču u cern Uh, evo, ja sam sad tu rekla dosta toga, uh, pa ako biste mogli za početak ukratko objasniti s uh, čime se vi zapravo bavite u svom području, ove dvije teorije da objasnite i što točno istražujete. Da, na ne, neki način, ne ovo jako lijepo pitanje. Drago mi je da me baš to počinjemo sa time koje možda najbolje definira moj život u fizici, iako kad vi dođete u moje godine Budite sigurni da ste si se zabavili sa mnogo različitih tema, jer je li bilo bi ja, vrlo dosadno da radite na jednom te istom. Ali ipak light motiv mog života su neutrini, što su stvarno nekako neodoljivo, pa skoro lude čestice, neodoljivo interesantne čestice. Zamislite česticu koja je toliko aluf, što bi se reklo na engleski, ili cool, što ljudi govore, da praktički ne interagira ni sa čime. Gledajte, ima nešto što mi molimo definirati u fizici, to je srednji slobodni put. A to je distanca, udaljenost gdje vi i ja se možemo pokrenuti bez da udarimo u nešto. I koliko ovdje je oko pola metra, metra, jel tako, ovdje je neki desetak, dvajset centimetara, tu je par metara. U životu to elementarni čestica, recimo kao elektron, to je manji od centimetra. Neutrinu. Udaljenost mu je srednja, bez da interagira, milijun puta veća nego udaljenost od zemlje od sunca. Dakle, neodoljivo je, kako ne studira tako nešto čudno, jer zašto, svaki put interagira, otkriće vam nešto novo. Sada je to povezano sa tako neobičnim pitanjem, da li je priroda u svom fundamentu lijevo-desno simetrična, i nije lako objasniti, možda nije ni dobro, to je najmanje, bi trebalo jedno javno predavanje, gdje ja pričam jezikom koji nije jezik fizičara, da je to pitanje tako važno, nije ni to očevidno. Već u njih stoljećima to je bilo možda, ako ne, centralno sigurno jedno suštinski pitanja u fizici, bilo čega fundamentalno a to je da li su sile u prirodi invariantne kad lijevo ili desno. I stoljećima se vjerovalo da je postalo bilo neka vrsta dogme. Recimo gravitacija koja objašnjava padanje tijela je simetrična kad lijevo ide u desno. Elektromagnetizam, simetričan šest godine, ja se sjećam zašto je važno, to bio sam mali, u to vrijeme ja otkrivan u priliku isto vrijeme tu neobičnu stvar da vi u zrcalu vidite da lijevo ide u desno. Je li? je vrlo čudno, jesi li to ti? Vidiš identičnu osobu kao ti na slikama, međutim lijevo i desno je. U to isto vrijeme dva mlada kineza dovode u pitanje Li Yang. Tu simetriju u jednoj od najinteresantnijih sila koju zovemo slabom silom, nije baš nekako originalno ime, to je sila koja je odgovorna za raspade elementarnih čestica, šta vam je odgovorno za termonuklearne procese u Suncu. Da nema toga, ne bi smo imali ovako lijep sunčan dan u mm ovome -hmm. momentu. Hvala Boga da ga ima. I od njihovog pitanja u ljeto 56. godine, na kraju godine, vide govorim jako dramatično, otkriva se ne samo da je u toj sili ta simetrija narušena, nego potpuno. Kao da zamislite da u nekom eksperimentu izlazi 100 elektrona, pa umjesto da 50 ide lijevo, 50 desno, svi idu lijevo glasnik tek sile, jer sile imaju svoje glasnike, svoje medijatore, interagira samo sa lijevim elektronima, lijevim neutrinima i drugim lijevim česticama. Uh -huh. 70. godina, ovo što ste vi spomenili, nas grupa postavlja teoriju koji ipak to nije tako. Iako u to vrijeme već to bila dogma, iako je to u kori, u osnovi, u suštini onog što zovemo standardnom teorijom moderne fizike elementarnih čestica, mi se pitamo, kao što su se oni pitali, a šta ako je ta simetrija narušena, mi se sad pitamo, a šta ako nije? Šta Aha. ako je na prvi pogled tako? Šta ako idete na manje distance, što trebamo bolji mikroskop, šta ako tamo dolazi do takozvane, mi bi rekli, restauracije te simetrije? Još ne znam odgovor na to pitanje, međutim, ono što je vrlo važno, što ste vi rekli, za razliku od standardne teorije, koja je predviđala da je neutrino, ta bizarna, neobična, čudna čestica, ima masu nula, koja je isto tako bila postala dogma. Ja se sjećam kad sam počeo raditi na ovoj ljevoj desnoj simetriji, naša teorija je predviđala da neutrinu ima masu, govorili su mi mnogi od njih, čak i sami stvaraoci da je to gubljenje vremena, mm -hmm. eksperiment je indicirao masu nula, Aha. teorija predviđala masu nula, proći će jedno 25-26 godina i za sreću eksperiment pokaže na neutrinu imamo. I sad to je velika na neki način indikacija da bismo mogli biti u pravu, ali kao što ste lijepo rekli, to se sad istražuje na LHC-u, što mi kažemo, Lač, Hadron Collider, veliki sudarač u cenu i ja se svako jutro probudim u nadi da će doći do potvrde, ali moram još čekati. Znači čekate od 70-ih, tako Čekamo negdje. Čekamo 70-ih godina, prvi rad koji sam napisao u vezi toga bio 75. godine. Ajmo reći, prođeš jedno 4-5 godina prije nego što teorija dobija svoju konačnu formu. To su Dobro. interesanti ti momenti kad tapkate u mraku, jeli, i, i začudit će vas da nekad možete godinama ne razumjeti nešto osobno. Ali evo recimo ima već 45 godina sigurno da ja čekam. Da I to je nažalost postala skoro na neki način praksa jer da bi vi otkrili, da bi vi provjerili teorije, da bi u fizici elementarnih čestica trebaju vam baš ti veliki sudarači. I znate koliko su veliki, ja ne znam da li imate ideju. Ne da ću vam reći, ovaj, ovaj koji je na granici između švicarske i francuske laboratorije CEN, 27 km ima opsek. Vi se tamo hodate, to su prekrasni mali gradići, sela, jeli tu, su, tu su francuske Alpe u daljini, uh, prekrasna priroda tu, jedno 100, 200 do 300 metara ispod zemlje ide, je taj veliki a, tunel koji, koji radi to čudo. Znači, možete zamisliti koliko treba vremena. Prije danas, koliko to, 12 godina, ta mašina uspjela otkrih Hiksobozom. Uh -huh. Međutim, tek zadnjih godina radi punom parom i tek sljedećih 10 do 15 godina mi se možemo nadati da teorije koje su stvorene u to vrijeme, vidite, prije 45-50 godina, Dobre. tek danas se mogu provjeravati. Tek danas se mogu provjeravati tek ne se mogu provjeravati. Što je dobro i loše. S neke strane je loše jer bi ti htio znat ono što je dobro da dođeš u moje godine i ne možeš izgubiti entuzijazam jer ja živim da znam. Jel? Dakle, mene sljedeći 15 godina nema ni zbora nego da budem aktivan. I što bi se dogodilo da se vaša teorija pokaže uh, točnom, da se potvrdi? <laughs> iz vaših usti u Božjem <laughs> šta bi se desilo. Ne znam šta bi se za svije desilo, jeli? a za mene sigurno bi se desilo. Jeli? Jer sad ću vam reći šta bi se desilo u principu. Kad ste vi jedan od očeva teorije koje zadire u fundament nečega, vi možete sad Nobelu u nagradi. Ispričavam se. Realno? Međutim, u principu... Da, u praksi to je jako teško jer ne može biti više od troj ljudi to znate to pravilno nobelove nagrade, maksimum troj ljudi može dobiti nagradu. Jedan od ljudi koji je to započeo, koji je stvari prvi dobio ideju, bio je Abdus Salam, veliki pakistanski fizičar, jedan od očeva moderne teorije, elementarnih čestica, njih trojica, Steven Weinberg i Sheldon Glashow, amerikanci iz New Yorka, iz iste gimnazije. Ovo je jako lijepo. Če nezavisno, život će ih odvojiti i Abdu Salam koji je iz malog sela u Pakistanu i koji će u Trstu osnovati veliki internacionalni centar, početak internacionalizacije znanosti, početak u to vrijeme, ni Amerika, ni nice, C, nisu imali cijeli svijet uključeni, o njemu nekako, iako je bio jedan od očeva te ideje da je svijet upravo samo lijev, on se zaljubljuje u ovu ideju u koju sam rekao da možda u svojštini priroda je lijevo desno simetrična, on je bio jedan od glavnih faktora zašto sam otišao raditi tamo. Jeli, 80. godina ja sam radio u Americi, u Brookhaven, našem laboratori. I on bi me pozivao da držim predavanja ljeti, ono što mi zovemo summer schools, jeli, ljetnje škole. Ja se zaljubim i u centar, i u Italiju, u hranu, ljude. On me učinio da dođem tamo. Nažalost, umro je relativno mlado zbog Parkinsona. Ako bi ovo slučajno bilo tačno, onda bi ja morao reći i da je Salam živ, bilo bi problematično, četvoro ljudi ne može dobiti Nobelu nagradu. Nas je ostala trojica, dakle možemo sanjati. Znači, e, realno je. Čudo je znači, logori... realno. Treba se desiti čudo da je teorija o Čudo je. Ne znam ko to rekao. Ja mislim da je bio Belioz rekao nešto jako lijepo. Da jedna od najvećih na tragedija znanosti su lijepe prirode uništene od družnih činjenica u prirodi. Puno je lijepih teorija. Malo ih proće test, eksperiment. Uh, evo rekli ste da ste radili u Trstu, u uh, Internacionalnom centru za teorijsku fiziku. Da. Uh, I zadnje četiri godine ste gostujući profesor na sveučilištu u Minhenu. Da, Ludvig da. Tako je. Ali evo, rekli ste nedavno u jednom intervjuu za naš mediji da se možda ipak vraćate u Hrvatsku. Kako je do toga došlo? Da, to možda svakog dana postaje se manje možda. I mi smo došli do te tačke da je to skoro sada, jel, radi se, govorimo o danima, u ovom momentu primjavaju se ugovori po kojim bi ja trebao početi, možda već početi u sljedećem mjesecu, desilo se slučajno. To je uvijek e, ironija i tragedija u životu, recimo pandemija koja je donijela toliko šteta u ovome svijetu, recimo je pored ostalog tragičnog napravila nešto jako pozitivno, došlo do evolucije u znanosti. Prije toga je bilo nezamislivo da vi možete predavati online. Mi imamo sada velike konferencije. Da ću vam primjer. Ova fizika koja se bavi fizikom u svake dvije godine ima svoju veliku konferenciju i to vam dođe maksimum 400-500 ljudi. Za vrijeme pandemije 2020. godine, znači prije četiri godine, nas je bilo 3300 na to isto konferenciji jer je bila online. Vidite koliko to znači. Zbog te pandemije nisam mogao ići u Minhen. I dođem u, dođem u Split da vidim moj novi stan koji sam kupio u ulici gdje sam odrastao uz plažu Bačvice. Da provene jedno malo vrijeme, međutim dolaze opet ovi lockdowns u Minhenu. Nema smisla ići u Mihen, ali novi, počimanje novi živom. Pogotovo što kada dolazi do tako nečeg ružnog, u Splitu je hiljadu puta bolje, nije hladno, vi možete provesti praktički čitavu zimu ali ne plaši se bolesti. I nakon izvjesnog vremena ja produžim boravak, dobijem specijalnu dozvolu da radim online, ja predajem na kraju plonski, mali broj studenta, oni vole to i oni imaju oni slobodu. Određim predavanje, kolegi s Fezba me pozovu o Higgsom bozonu, za njih vrlo interesantno, Higgs bozon, the true story, kao istini da priča o Higgsom uh -huh. bozonu, došlo je dosta od vijeka. Došli su neki bili intervjui, i došlo je i do našeg rektora u Splitu, profesora Ljutića, koji uz, mislim, pomoć Danice Ramljak, koja je svojeno bila ravnateljica Ruđar Boškovića, je već sanjala o tome, da stvori nešto što se zove kao chair pozicija ili distinguished professorship. To su pozicije koje idu iznad uobičajenih normalnih napredovanja na sveučilju, se svi docenti, izvaredni profesor, redovni profesor, koji idu po, po, lokalnim kriterijima. Ne može biti isti kriterijom u Splitu kao i na Harvardu. Uh -huh. Chair pozicija mora ići na neki način po globalnim kriterijima, mora biti manje više istog nivoa svugdje, a ideja je da razvijete hegemoniju velikih sveučilišta Amerika je tako razvijala dominaciju Princetona, Harvarda, Yalea, Stanforda, Evropa, recimo Njemačka, poslije toga uvodi čer pozicije i time privlači ljude da napuste Ameriku ili da napuste cent veliku laboratoriju. I ta ideja izgleda da... da, da neki način uzela dovoljno maha da mi možemo govoriti o ozbiljnoj mogućnosti da se ostvari ono što je najvažnije u tim čer pozicijama koje zahtijevaju, ajmo reći, veća primanja što može biti poželjno da vas neko pozove kako imate vrhuska primanja, obično će vam nuditi više, ali mnogo važnije za ljude kao ja, a mislim za većinu nas, da se stvara grupa oko vas aktivna, internacionalna grupa, ja sanjam o tome. U našem slučaju, recimo, to bi bile još dva permanentna mlada profesora, uh -huh. još najmanje dva mlada istraživača. Nakon doktorata vi imate privremene pozicije postdokova koje konstantno osvježavaju krv, jeli, osvježavaju atmosferu, osježavaju istraživanje i uz to, rekao bih, još važnije, a to je stvaranje doktorskih studija, jer je okosnika svega, kao što znate, su mladi ljudi, doktorandi, tu sve počinje i sve završava. Ideja da stvorimo internacionalnu školu, doktorsku školu u Splitu koja nije bilo iz ove oblasti. I za sreću neke od vrhunskih institucija mi nude, nude pomoć u tome. Fermilab vam je laboratorija Americi, Pandan Cernu, Max Planck institut u Mihenu mm -hmm. i ovo isto su učilište Ludvig Maximilijans, Brisel su učilište. Biće još lakše ako bi napravili u saranju. Ja moram reći koliko god i nije lako ostaviti moj lagani život u Mihenu gdje nemam nikakvih obaveza praktičke. Ima vrhunske studente mm -hmm. iz cijeloga svijeta. Ovo je neudoljivo na neki način. Veliki izazov. Sve što... tako je velika odgovornost, ali mene to to me vuče. Dakle, sve ukazuje da ću ja to prihvatiti. E, znači, spomenuli ste tu červenu poziciju. Ako sam dobro e, istražila na internetu, to ne postoji u Hrvatskoj. Ne postoji ovaj presedan I ovo ovaj mi se čini da još važnije neki način. Drago mi ako bi mogao odigrati ulogu, jer ja to vidim kao jedini način da podignete nivo na viši stupanj. Mi često govorimo o reformama mi govorimo o nekim strukturalnim promjenima. Ja bih rekao da su to više riječi, ali kako ćete vi stvoriti veliki tim u nogometu? Šta vi se napravili? Obično dovedete vrhunske igrače, da nekako logično na time počinje. I čini mi se to najjednostavniji, najjeftiniji način. I vidite, mi živimo u i to nije samo problem u Hrvatskoj, živimo u vrijeme, a možda uvijek bilo tako, gdje je lakše dobiti velike novce za osrednje projekte nego male novce za vrhunske projekte. Jedan od načina na kojima ljudima u politici mogu opravdati ono što grade, upravo preko grandioznosti projekta koji zahtijevaju novce. To je jedan paradoks koji je realan. To sam vidio u zemljama koje su puno razvijenije od Hrvatske. Ja duboko vjerujem da je da, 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 da. lakše dobiti velike novce nego male ali ja upravo vjerujem u to da je ovo po meni uvjerljivo najbolji način podizanja nivoa. Mi ako želimo stvarno stvoriti svjetsku znanost u Hrvatskoj, meni se učini da je idealno. A što biste točno, ako sam dobro shvatila, to biste radili kao čer pozicija na sve u Splitu ili na nekom fakultetu, na sve učilištu, fakultetu? Pri sve da prije, da, pri sve, da, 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 sve Mi bi, u stvari ono što je lijepo da u zadnje vrijeme, to dešava se baš zadnjih tjedana, da ta ideja o Čeru sada a, polako raste u ideju da se stvori novi centar. I sad razmišljaju da li bi bio samo za teorijsku fiziku, a možda još ljepše za nešto što zovemo fizikom visokih energija. Oblast kojom se ja bavim, vidite, kad istražuju od čega je napravljen ovaj svijet, ide na sve manje i manje udaljenosti. Treba vam veća energija da biste vi razbili nešto malo, to je logično. Dakle, vjerojatno bi nazvali centrom za, za, za visoke energije, high energy, Physics, i tražimo ime dobro. Dakle, možemo reći našim slušateljima ko, ko nam daje najbolje ime može dobiti. Nismo sigurni koja bi bila nagrada, ali bili bi jako sretni da nam ljudi daju ideje za ime centra. Eto, možemo otvoriti natječaj na srednja možemo HR. Možemo otvoriti srednja. Imena ko se pojavljuju može biti kao Adriatic, Jadransko nešto, može da, biti da, nešto da, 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 Dalmacija, da. bit će u Splitu. Recimo, jedan od razloga što mi se sviđa Moram reći da je u Splitu, pod što sam ja porijeklom ne znam da li primjećujete po govoru, odrastao sam, mi smo stara Splitska obitelj, govor mi je ostao, iako sam sa 13 godina već otišao živjeti u Zagrebu, poslije u Beogradu mm -hmm. gdje sam završio gimnaziju fakulteto. i fakulteto. Jedno stvarište je, mi ne zato što ja toliko volim Split, koga u stvari tega otkrivan. Gledajte, nakon čitavog života vani ja tek sada otkrivan svoj Split. Nego neki način pomaže razbijanju centralizacije. Jako je dobro da kao što znate u Zagrebu ipak dominira i znanost i tehnologija i tako dalje. Nema ništa bolje od toga i za Zagreb i za ostale gradove da dolazi na neki način do konkurencije što već. A što biste točno, evo rekli ste da biste kupili neke znanstvenike oko sebe, ali što biste radili kao čer na čer poziciji <laughs> kada toga ja, dođe? Ja sam ako jedino dođe? sretan da vam rečem. Iako ja, sam ponosan time, iako sve ukazuje ako ovo postane centar, da ću morat biti direktor, ali ne znam što to znači. <laughs> <CEO>. <laughs> ja, ja mogu reći nešto s ponosom, da moj život je isti kao i život mojih doktoranata. Ne mislim da ćete naći drugu osobu u mojim godinama koji nije bio šef niti grupe od dvoje ljudi. Jel, neki mi govori da imam nešto možda od vođe, od lidera, jel, ja radim sa mladim ljudima, to moram mora na Ja uglavnom radim, možda nisam čak dovoljno profesional u tome. Radio sam često sa ljudima i starijima i važnijima, da sebi dokažem, radio sam sam, ali najdraže mi radi sa malim ljudima kojima pomažem da se formira. Prvo, prvo zato drugo što je energija mladih ljudi je nešto što vas pomlađuje, je li, što je to jako lijepi spor da imate entuzijazam, i, ajmo reći entuzijazam, imam ja entuzijazam, energiju mladih i iskustvo starijih. Dakle, jedna od najvažnijih stvari koja ima za sebe je, je, stvaranje škole za doktorat, ali šta bi ja najviše volio raditi, što ću na raditi, to je raditi fiziku. Ja sam jedino sretan kad pišem formule po papiru. Čak, čak ni kompjuter ne volim koristiti, samo da znate što je neobično za čovjeka koji se bavi ovim koji se bavi. Stvarna sreća je samo kad pišem formule po papiru. A sad kada ste već spomenuli formule na papiru, uh, kako se rodila vaša ljubav uh, prema fizici? Uh, kako ste bili kao učenik? Da li ste zavoljeli to kada je došao red na fiziku? Recimo u školi kao predmet ili se dogodilo nešto ranije ili nešto kasnije? Slučajno. Pitanje prvo odgovor je slučajno. Kao što je ovaj centar i ovaj čer, možda će biti slučajno. Bio sam jako nemirno djet. Nisam mogu zagrijati stolicu. Roditelji bi se možda brinuli. Za sreću sam bio dobar džak. Imao sam dobro ocjena, Ako me pitate kakav sam bio džak, do drugog gimnazije sam bio dobar džak. Tad sam prestao učiti. u go vrlo interesantnog katarzičnog iskustva. Međutim, matematika i fizika išli su mi lako, jeli, zna, ti znaš da ti ide lako kad ne moraš gubiti vrijeme za domaći rad, ali ništa posebno nisam osjećao, dok jedno popodne, imao sam 14 godina, otišao sam iz Splita u Zagreb, brat, u to vrijeme on završava gimnaziju i njemu dođe ideja da ide na ova takmičenja rješava zadatke iz matematike i fizike, što se meni činilo da je ludo, zašto bi to radio kad može igrati nogomet, ali otkrili smo bili u to vrijeme klizanje, ja sam poludio bio mm -hmm. za klizanje na ledu, i volio sam ići pliva i tako. Mene je to stvarno izgledalo ludo. Jednog dana on ostavi a, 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 matematički vjesnik malo težih problema na mome stolu. Neću nikad zaboraviti jer je makao sve sa stola na Sjećam se, ja gledam to, ne kužim ovdje taj problem. Trećim dolje da igra nogome, to je bilo oko četiri popodne. I kad izlazim iz kuće, čini mi se da je ipak mogu riješiti to što sam Aha. vidio. Govorim prijatelju, čekajte me, evo za 15 minuta ponoća. Moji me pokušaju staviti i spavati, ja ne mogu, nisam ni večero. Sljedeći tri mjeseca ja ne mogu izaći iz kuće. Otkrio sam soboga sa svijeta, otkrio sam apsolutni mir. Pogledajte, pa djete koje ne može sjedi više od pet minuta, otvara bi zatvara ulicu. Čitao sam nekada budistički svećenici kažu u momentima velike meditacije osjećaju kako im krv ide kru žile. Ja sam to osjećao dok sam pisao formule u papiru. Mm -hmm. I ne bih rekao uopće da je to želja za razumijevanjem ili da je to želja za rješavanjem problema, na neki način više senzualni proces, kažem vam pisanja, formula po čistom papiru. Od tada nisam stao, nisam nikad pogledao unazad i nisam imao izbora. To je bilo to. Ne. Neka se poželio, znate kako imamo mene da ga biste poželjeli. Vi kad ste mali imate mnogo stvari što možete biti, imate stvari koje vas Ja sam volio puno čitati, Iako sam bio djete u ulici, volio sam puno čitati, jeli. Tako da volio sam filmove, sanjao sam tome i da pišem. Želju da pišem. Nekad ne kažem da ima talenat je velika u mene, međutim nikad nisam mogao presta raditi. I eto vas danas tu. Evo danas tu. Razgovaramo o tome da. u vašem životu, fizici. E, a prije nego što ste došli u podcast razgovarali smo e, nas dvoje i rekli ste mi da se dogodila neka greška po broju citata vaših. E, negdje je pisalo 15 tisuća, negdje je pisalo 30 tisuća, pa sada stavimo točku na i. E, koliko da. citiranja imate? Da li je to vaše sa jednim autorom, dvoje? Više su autora. Gledajte ovako, prvo rekao bi broj citiranja nije toliko važan koliko ljudi misle recimo po, po, važan je jer po tome nas cijene ono što moramo naglasiti zamislite sljedeće zamislite da vi imate ne znam recimo stotine radova svaki sa jednim izvjesnim brojem manje više istih citiranja Što on pokazuje da vi lijepo pripadate establishmentu, li da pripadate ono što se zove fizika ili znanost u to vrijeme da ste dobro uklopljeni ono što je puno važnije ono što je meni važnije da vi budete identificirani s znači. Ja bih volio da meni kaže, aha, ti si otac, kao što ste mi rekli, jedan od očeva te, te teorije, ali, ili da imaš neke radove koje imaju tisuće i tisuće citinanja, to ti je puno važnije jer imaš nešto što će ostati, ušao si u povijesti, ali to ne je puno važnije. No kad ste već promenuli broj, vi ste ga bili spomenuli, onda moram reći nije 15, nego je po Google Scholar je mm -hmm. skoro 30 tisuća. Mm -hmm. Pogledao sam kad ste me pitali, 29 tisuća 500, ovako e, nešto. To, to je ja brojka Teorijski fizičar kao ja radi obično, iako sam da dokažem sebi, radio i sam, uh -huh. puno mi je draže radio u siranju. Najčešće moje suranje bile su dvoje ljudi zajedno, ponekad bi nas bilo i troje, ali gledam da sam najsretniji. Recimo, najbolji momenti, najvažniji radovi koje sam napisao bili su sa Rabindra Mohapatrom, mojim bivšim mentorom, kad smo radili nas dvojica, to se oni momenti ima nešto kao u nekoj važnoj vezi, skoro kao u braku, u velikoj ljubavi. Stvori se povjerenje koje vas čini neuporedivo bolje nego što ste vi kao, po, kao pojedin. Kako uzmete Mohapatru i Senjanova, vi ćete vidjeti izvrsne znanstvene. Kako uzmete zajedno, vidjet ćete nešto vrlo specijalno, neobično, gdje, gdje na neki način ono što se dešava vas iznenađuje. Dešava se kroz vas, a ne zbog toga ne, ne zna recimo u tom momentu ja ne bi bio svjestan da li je počelo kao sad da mi pričamo je u momentu gdje počinje moja, moja gdje je završava vaša ova, rečenica to su ti momenti uglavnom najveći broj uh, suradnje su bili dvoje mm -hmm. tu sam najsretniji evo u zadnje vrijeme radim sa majklom Michael je nedavno doktorirao ima 27 godina i jako mi je drago kad radimo samo dvojicom 27 ste rekli godina. 27, da. I kako vam je ja sa običer... mladim znanstvenicima raditi? U velike gušte. Inače, cijeli moj život, ja se družim nekako, evo sad se družim s ljudima, ovo su društvo Picigenaša, na živim pored bačića. Živim i družim se s ljudima, jeli, koji su negdje dosta, skoro pola mojih godina. A suranici imaju negdje, evo, dajmo reći, od 25 do 40 godina. Uglavnom. I imali među njima neki Uh, mladi genije iz fizike. Čujte, genije je jaka riječ, ne mogu koristiti riječ. Genije, genije je nešto što bi ja zadržao ljude kao uh, Newton i Einstein, brinjani ljudi, mm -hmm. da sigurno. Jedan od ljudi koji bi ja htio privući u Split, to bi bilo divno, Vladimir Tejo iz Venecuele. Mm -hmm. Ja sanjam o toga da ga govorim, ono sad ima divnu ponudu u Meksiku, vidim gdje za njega koji je iz tog govornog područka, iz tog dijela tijela, je li to jako lijepa ponuda, on ima 40 godina, danas on je više nego briljant. Michael, Zantedeski, mladi italijanskoj sam ranjen, je briljantan čovjek, on je doktorirao nedavno, nedavno kod Gije mog uh, kolege, prijatelja na ovom sveučilištu, LMU, kako ga mi zovemo, Ludvig Maksimilijans, briljantnoga fizičara, apsolutno. Mi čujte, sigurno ih ima, a drugo mi zato za da na neki način želite ih otkriti, a još vam najdraže, jeli, ako možete samo malo pružiti ruku, malo da... Ili makar da im pomogne da ako dođe do nekih prepreka, jeli, da ih savladaju lakše. Kad su tako dobri, ne treba puno. I ono, morate da zamisli, kad su oni jako dobri, oni vam pomoći da vi budete bolji. Nije da vi njima... To, to je uzajamna korist uh -huh. apsolutno. Uh -huh. A čula sam, to je čitala, da ste jako dobar predavač, da vas studenti A, vole. To je. <laughs> pa evo da ja vas pitam, što vi mislite o današnjoj generaciji studenata, kada govorim današnjoj nekakvih pet godina od natrag do danas? Znači, pa je teško bi generalizirat. Uvijek se plašim generalizacije. Jer ima ove su generacije, se smiješne. Gledam ljude mojih godina, ma ne samo mojih godina. Gledam, gledam djecu mojih vršnjaka, pa već govore da mladi ljudi nisu ono što su bili, ali kad smo mi bili mali, mi smo bili puno bolji pametni, bolje smo slušali i tako dalje. ovaj. Ja uvijek imam neki obrnuti dojam. U tom smislu sam anti-nostalgičar. Imam uvijek neki osjećaj da su ove mlađe generacije čini mi se i tolerantnije i pametnije i bolje informirane nego što smo mi bili. Dakle, sigurno mogu reći pozitivno. Konstantno otkrivamo. Sad možda i tu pretjerujem, možda nisam fer. A sigurno nije gore. Vi ste jedan od rijetkih koji tako misli. Moram priznati. Barem što se Evo sad ja generaliziram, ne razumije, ali... ne razumije. Logično, gledajte, logično. Gledajte, gledajte, ajmo gledati od za stoljeća. Gledajmo društvo kako se razvijalo. Svako momenta je sve tolerantnije, tolerantnije. Prije 50 godina vi niste mogli poljubiti, vi ste poljubili osobu koju volite i mogli se završiti zatvor zbog pola te osobe. Promislite koje vrijeme smo mi živjeli. Ali kad ljudi govore o tome kako je svijet bio bolji nekada, meni je to toliko apsurdno da nema riječi. Jedna od razloga što se to dešava su mladi ljudi koji svojim novim sensibilitetima i s pri i, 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 svijetom koji je tolerantniji, jel, transeditiraju to i vode nas naprijed. To vidno, ne znam kako to ljudi mogu reći, drugo, drugo kad, si nosi, kad si bio mlad, nosio te u, to u sebi, jeli to te činilo boljim, ta vjera da možeš poboljšati svijet u a, dok ste vi bili mladi, a, tko je vama bio a, uzor iz fizike, a tko vam je bio kao profesor uzor u školi ili na fakultetu? Ovo je dobro pitanje, uzor iz fizike. Viš mi odgovorio na to pitanje, kad razmišljamo o stilu istraživanja, ovo je malo kliše, pa, pa zvuči skoro malo, malo umišljeno. Način istraživanja, to sam otkrio kad sam bio mlad, tužno je malo reći, jer govorimo o čovjeku koji je jedan od najvećih znanstvenika svih remena u bilo čemu, Einstein. Ono kad sam otkrio u njemu, da nije odskakao po tome što je bio pa ili pametniji od drugih ljudi, nego da je imao neku vrstu upornosti i snage da ode u dubinu i želje da zaustavi vrijeme, to mi je bio veliki uzor. Ja puno volim. Ja uhvatim sebe da mogu cijelo popodne. Ja ne znam da li se vama to dešava. Da možeš sebe da uhvatiš kako žvačeš jednu te istu misao cijelo popodne. Ja volim, volim vidjeti svoje misli i volim usporiti proces. Što inače je inače vrlo interesantno pitanje, ali se ne govori dovoljno kad se govori o inteligentnim ljudima, razliku se dovoljno brzo i sporo razmišljanje ali, o kojima bismo uh -huh. mogli puno govoriti. Einstein je bio uzor po tome, ne po tome što je veliki noćanjak. Otkrio sam da možeš biti, ja to rečem na engleski Einsteinian, nije važno da li si genik kao on, ali ćeš sigurno biti puno bolji od samoga sebe ako sjediš taj primjer. Da izabereš nešto, ako imaš sreće da izabereš, da možeš izabrati nešto što voliš, nešto što ti ne da mira, nešto što bi stvarno htio razumjeti i nestati u tom smislu mogu reći za njega. Jedna od ljudi koji je dijelo puno na mene bio Richard Feynman, ne znam, jeste čuli za to ime Richard Feynman, bio veliki divulgator, bio nevjerojatan veliki fizičar, umro je negdje 80-ih godina, interesantno kako ga je nestalo danas. Znači način predstavljanja fizike, ja a evo ovdje bi spomenuo i vama preporučujem, mm -hmm. Jer ljudi vas često pitaju, vi se nekad zamislite, šta to znači razumjeti nešto? Mm -hmm. Ima divan YouTube video od sedam minuta koji se zove Magnets, Magneti od Richard Feynmana. Dobro. Ja bi ga uveo kao obavezno kao obavezno video u bilo kojoj veću u gimnaziji bi bio Aha. obavezno gdje on objašnjava što znači razumjeti. Feynman ima veliki impakt kod mene u smislu razumijevanja što znači razumjeti. Malo složeno pitanje, pa ne znam koliko imam vremena, jer ljudi često često vas pitaju je li ne znam ljudi vas često pitaju zašto ovo pada uh -huh. on objašnjava kako ti ne možeš odgovoriti na to pitanje jer da bi odgovorio ti moraš imati nešto što ima si više upoznat nešto što je tebi prirodnije prva stvar što vidiš kako stvari padaju jeli, ali vrijedilo bi šteta Trebao sam reći da pogledate ovaj prije, prije intervjua, pa da razgovaramo o tome, ako se ikad vidimo ponovo, volio bi razgovarati o tome. A ćete doći opet kad dobijete nobel -a? Ako me pozovete, ako me pozovete. Ako, ako trebamo čekati da dobijem ne. a molim vas, nećete me nikad vidjeti. Ja, ja sam rekao da je to san. Ja sam veliki sanjar, tako da ja vjerujem da su sve stvari moguće, one naj, naj, najnevjerojatnije. A što se tiče profesora da li ste imali nekog uzora uh, tijekom školovanja ali uh, studiranja? Ili nekog koji je baš ostao u pamćenju zbog načina predavanja? Ne se tužno što moram reći. Što mu uvijek muči cijeli život. Ali moram reći, imao sam četiri godine starijega brata koji je bio neopisivo briljantan, nemam riječi. Ja sam radio sa ljudima na vrhu svijeta, recimo Frank Vilček je jedan od očeva standardne teorije. Ne mogu reći samo da je Frank Nobelovac, on je ljudi koji transeditirao Nobelovu nagradu, jedan od očeva moderne fizike, elementarne čestica, koliko god je briljantan, rekao bih, nije kao moj brat, Jeli, moj brat je imao toliki impakt na mene, da možda to je bilo, da dovelo do toga, da ja moram reći nešto tužno, da nikad ništa nisam naučio u školi. Ja sam jedan od rijetkih primjera stvarno mi je žao to reći. Ali ništa nisam naučio u školi imao sam otpor i prema tome kako su nam predstavljali materiju u školi, šta je značilo razumjeti u školi. imao sam otpor prema činjenicama koje mi se čine nekorisne, ne beznačajne. Možda i to bio razlog. Možda je razlog bio što nisam volio sjediti učiti, što sam bio nemiran u školi. Dakle, ne mogu reći da je bilo ikada nikog ne mogu čak reći ni za mog brata da je bio uzun. Njegovo prisustvo je nešto značilo, jeli Koji je ustavno otvarao neke duboke teme, jeli I dovodio pitanje moju sliku svijeta. I koji je jednog dana znao ostaviti matematički vjesnik koji je učinio da postane ono što je sam i koji je me ohrabrivao. Je, recimo rekao sam da sam u jednom momentu prestao učiti u drugom gimnaziju, sam potpuno prestao učiti. Zbog ne, neček, nekog doživljaja? <laughs> pa na neki način zbog nekog doživljaja da vam rečem koji je to bio pa, dožak Ako, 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 ako Desilo se nešto reobično, mama je išla u penziju, nešto nije bilo dobro sa zdravljem. Ja sam imao teški brohitis, to je bilo skoro mjesec dana, nisam išao u školu. I njoj su dali sabrana dijela Ive Andrića. Uh -huh. Ja sam pročitao sva sabrana dijela Ive Andrića. Ne znam da li možete razumjeti šta to znači za mladog 17-ogonišnja da pročita. Sama tamnička kronika ima možda tisuću i po stranica. Uh -huh. Ja se sjećam da sam došao u neko stanje da sam znao da više ne mogu da učimo one beznačajne činjenice. Mi smo učili povijest time što smo mi znali, recimo, znali smo sljedeće stvari. Ja sam prošle godine bio u Belgiji, držao nešto što se zove solve predavanje za cijelu Belgiju, što je jako važno, pa onda vas oni vode ovdje ili ondje. Ima jako lijepo brdo, pored Brisela, ne mogu vam pisati, koliko lijepo prekrasan, rani, junski dan. Mi se penjemo na tom brdu, jel? ja se sjećam kako smo u školi učili kako dolazi jedan ludi frajer sa 20.000 ljudi. Učili su me gdje je držao ruku, da je držao ovdje ruku, da je držao ondje ruku. To je bila povijest za njih. Dolazi neki drugi frajer sa 20.000 ljudi ili 50.000 ljudi. Čekaju cijelu noć da bi se masovno ubijali. Jel? Nisu naučili ni šta su jeli ti ljudi. Da li su se prali ili nisu prali. Kako su živjeli. Ima sam utisak da učimo ono što nije važno i u tog momenta postalo skoro nemoguće ući i to ozbiljno sam riskirao time <laughs> da, da mi nisu otkrio sam jednu nevjerojatnu stvar u Beogradu gdje sam ja tada završavao gimnaziju i htio studirati fiziku, otkrijem da nema prijemnog ispita i sad čujem da ga nema ni u Hrvatskoj što je nešto strašno, da vi odlučujete o sudbini budućeg fizičara nečim što se zove matura, to je meni apsurdno. Da, kad smo još kod mature kod fizike, evo, prošlogodišnji maturanti su, to njih pola, skoro pola, je palo u maturu iz fizike, iz tog predmeta, iz izbornog predmeta, što nije mali broj, jer maturu iz fizike polaže skoro blizu 10.000 tisuća učenika. Ok, statistički relevantan broj, dakle imamo, ok. Da. E, kako to komentirate, evo? Što mislite, zašto hrvatskim učenicima fizika toliko teška ili je matura kriva ili su profesori krivi ili... Da li treba krivice uopće tražiti možda? Dobro pitanje šta je, ovo što me pitate, to ulazimo u srži istraživanja. Šta je istraživanje? Istraživanje imate neku činjenicu i morate upasti u želju da interpretirate prije nego što razumijete što se dešava. Mi sve što znamo, mi ne znamo da oni ne znaju fiziku. Vi meni se samo rekli da oni nisu položili neki ispit. Vi mi morate pokazati taj ispit da vam kažem da li ovo će smatrati da je taj ispit dobar. Mogu vam reći kad sam ja bio u gimnaziji. A gledajte, ja sam bio dobar garantiram vam za ovo s se bavi, jel, osvaraju sam takmičenja na drugo, vidi se po tome gdje me odveo život. A recimo, oni su tražili da mi učimo materiju na pamet. Ja se sjećam jednom momentu, to je bio četvrti razred gimnazije, ja odbijam da odgovaram na predavanje i kažem profesorici da mi mora da pet, ona da mi mora da pet, osvajao sam takmičenja. Ona mi da četiri, ja neću da odgovaram na... ja ju objašnjavam da znanje je potpuno nekorisno. Sve što vam treba je sposobnost da rješavate zadatke, istraživanje, sposobnost, razumije. Ona se 20 godina kasnije kad me srela kajala, se bilo jako žao što je to napravila. Aha. Nije nikad, jer je napravila grešku. Dakle, ja ne znam da li je taj ispit bio dobar. Ja ne znam da li je... Ne, ne, ne znam kako da mu odgovorim je li, na to pitanje. Kad biste mi vi rekli da stvarno imaju problema u smislu da vi otkrivate iz dana u dan na predmeti, onda bi morali vidjeti da li se predaje način na koji bi ja volio predavati. Vi razgovarate s čovjekom koji ima neobičan pogled na školstvo, na učenje kao takvo. Jeli. Jedna od stvari koje me najviše brine je stvaranje ljudi koji uče činjenice. Ja ne vjerujem. Ja ne vjerujem u velikom mjeri u proces učenja koji, koji, koji danas vidimo. Je, je, možda je uvijek bio. Jeli. Ono hrabruje. Proces školovanja hrabruje znanje kao neko vrstu moći. Uh -huh. Ja to često volim reći kad me ljudi pitaju. Pa evo ovdje ću ponoviti. Ja ne znam kad ste vi bili mali. Ja kad sam išao u školu, to sam spomenuo, bio, sjećam se nedavno, išlo bi ovako. Čiteljica pita Marka da kaže nešto. Marko ne zna. Marko već posjećam što ne zna. Onda učiteljica kaže, ajde, ona zna da Goran možda zna. Ajde, Gorane, pokaži Marku, objasni Marku. Uh -huh. Vidite vi šta otkriva Goran? Da je znanje moć. Ustovremeno se Marko i Goran će teško biti sad prijatelji, ali Marko se mora protvarati da mu nije briga. Jedno od stvari što na školovanje, na zgovini tim putem, a ne bude želja za dubokim razumijevanje fenomena oko nas, bilo da se radi o psihologiji, sociologiji ili o fizici, nego da prikupljamo podatke koje će nam osigurati a, bolju budućnost u smislu položaja. Uh -huh. Dakle, vidite, odprosite šta na jedno jednostavno pitanje odgovaram tako. Komplicijeno računa glasiti da je upravo to suština istraživanja. Ne, ne, ne. Odgovor je dakle ne znam što mi to govorim. <laughs> Ništa, idući put ćemo vam pripremiti uh, ispit iz uh, fizike sa mature, pa ćemo vidjeti što mislite. Da li bih ga ja mi... položio? Ne bilo bi interesantno da kažete aha, goro nije, ovo bi bilo divno jeli, da kažete. Trebali o, onda... smo to pripremiti. <laughs> uh, Ako smije, reći visite, visite. Iako u momentu vidim da se spremili za drugo pitanje. Kad sam prestao učio u gimnaziju, iako sam riskirao puno jeli, bilo je li bilo do toga, primio sam kao praktički zadnji student a, a, na PMF-u u Beogradu, pomoglo mi je puno poslije u životu da ne učim stvari koje su beskorisne. Ja sam imao hrabrosti što često ljudi nemaju. Vidite, fizika koja se ja bavi elementarnim česticama, ona nam je sljedeći korak između iznad nuklearne fizike. Znate kako ide, imate atom, atom uh -huh. je elementaran, ima jezgra, nuklearna fizika bavi se nukleosom ili jezgrom. I čovjek bi rekao, vi biste rekli, kako mogu se ja baviti elementarnim česticama koje se pitaju od čega je napravljeno jezgro ako mi je mrsko učiti nuklearnu fiziku. I, i, I ljudi su mi govorili da neću postati dobar istraživač. Međutim, ono što je jako važno, upravo ima hrabrost, tu ima veliki rizik, da vjerujete u to što vas privlače i da ne padate u zamku, da morate sve znati. To mm -hmm. je činjenica malo. da će se budućnost nekog čovjeka odlučiti time na maturi, mene plaši. Plaši i dosta učenika, isto zapravo. Jer... E, razumijem. Mm, bar, dok sam ja bila, ja sam pisala maturu, moj, moji kolege su bili zabrinuti, ja iz nekog razloga nisam nisam baš, niti da se autom, nisam ni učila baš previše za maturu, matematiku nula bodova, e, ali Lep. ja sam prošla i upisala ono što sam htjela, novinarstvo, e, ali evo, današnji maturanti, ne svi, ali većina njih, koliko uspijemo pročitati iz komentara i ljudi nam šalju upite e, da se time bavimo, učenici uče, znači, gimnazijalci, četiri godine, e, se pripremaju za maturu isključivo, da mogu pisati fakultet, i onda još plaćaju dodatno pripreme za maturu. Ne znam šta da kažem, ja duboko vjerujem u specifične prijemne ispite. Ako se hoću ba bavi glumom, volio bi da neko ispituje glumi, preposavljam da oni imaju prijemne ispite. Ako se čobavi fizikom, fiziku, volio bi da neko provjerava koliko sam dobar za rješavanje problema iz fizika, ne da ne moje općenito znanje odlučuje. ja duboko vjerujem u to. Sviđa mi se puno, ja, ja sam produk američko, znate, ja sam doktorat radio u Americi, Smatram mm -hmm. da američki doktorat je jedna što stvarišta ikad napravljeno na ovoj planeti oni odgađaju, oni čitav proces školovanja se odgađa ka momentu što ste vi izreli, izreli, vi ulazite u dubinu tek na post diplomskih studijama, fakulteti i gimnazije i su so puno lakše u Americi, meni se to puno sviđa. sam pratio jako preko moje kćeri, li koja je praktički amerikanka, koja je tamo mm -hmm. u školu. Da, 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 tvoja budućnost ne bude određena u momentu dok još sazrijevaš i, i na tako generalni način. Da, bili ste u Americi, radili ste više manje uh, cijelo vrijeme u Europi. Uh, u Americi sam radio dugo, ne samo u Europi. U Americi je 16 Americi. godina i 30 uh -huh. i nešto godina u Europi, da, praktički, Cijeli život sam vani, da. Uh, Jeste radili negdje u Hrvatskoj možda za to vrijeme? Jedno Između? kratko vrijeme, prekratko da bi ga je bio jedan moment nakon što sam izgubio svog vrata i moment kad sam se bio, rastavio raspad obitelji, jedna vrlo bolna stvar. Mislio sam da ću nekako morati izgraditi novi život i pokušao sam tada se vratiti u Jugoslaviju u to vrijeme, u Zagreb, stvara veliku fiziku, desilo se ono što se desilo. Da. Kao što znate, otišao sam opet i Dakle, ajmo reći praktički cijeli život. To je toliko kratko trajalo da, da, da je zanimljivo. Pa evo, kako biste uh, komentirali koliko ste zadovoljni kada govorimo o mobilnosti znanstvenika u Europi, Evropskoj uniji prvenstveno, jeste li vi bili zadovoljni kako je to bilo uređeno uh, van Hrvatske? Čujte, kad sam došao, kad sam odlučio na posjeti, kad sam ja došao u Italiju radu, sjećam se, to je bio, to je početak 90. godina, bio sam duboko razočaran premalnu mobilnošću upoređujući na Ameriku. Bilo mi šokantno, jer se sjećam u Trstu, recimo, ne znam da li znate za, za naše ljude, Trsti je grad shopping to mi je bila jedna uh -huh. od stvari, dok je za mene, sjećam se još dok sam bio student, to je bio grad nauke, ja vam ne mogu opisati, tu je stvoren prvi stvarni internacionalni centar fizike na svijetu, Abdus Salam, koga sam spomenuo, uh -huh. a nije stvarao nešto fantastično. Vi kad hodate mojim, kad idete mojim hodnikom, tu su svi kontinenti. Tu ima nešto prekrasno, razmišljam mojim kolegama, je li Ranjvar je iz Irana, Narain je Indijac, Aljoša je, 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 je Rus, Đorđe uh, i Stansman, ali svi kontinenti, studenti, pozdokovi i tako dalje, cijeli svijet. Cijeli svijet je tu. I to je ono što me privuklo da idem tamo. Tako vam je Amerika. Pored uh, tog centra ima i SISA, jedna od uh, važnijih škola za doktorat. Danas je u svijetu, ne samo u Italiji. Ja se sjećam, odlazim na večeru, prijateljica matematičar poziva, otkrivam da je većina ljudi tu doktorirala na istoj instituciji. To je u Americi nezamislivo. Za sreću je ta mobilnost puno porasla. Uh -huh. Još uvijek nije dovoljna, recimo u zemlji kao Italija, da vi imate vrlo, vrlo malo stranaca. Na prste možda jedne ili dvije ruke vi izabrali strance. Ali ja recimo praktički nisam nikada radio u Italiji, a ja radim u jednom internacionalnom centru gdje sam u koji pod Uneskom. Za sreću je puno porasla. Ali sigurno Evropa je li jedno kao stvara zajednički život postaje mobilnija. Može i bolje po meni, a Hrvatska tu, kasnije Hrvatska će vidno zbog uh -huh. mnogih razloga koji su i političke i ekonomske prirode. Plaće su male. Recimo jedna od ozimih stvari koje razmišljamo, kako dovesti ove vrhunske mlade ljude. Kako će Vladimir, koga bi ja htio dovesti, koji će neto plaća u Meksiku biti 5000 eura, uh -huh. kako će doći na plaću koja je sigurno ispod 2000 eura ovdje. Jedna od stvari je, recimo, nekaj dan na se našo lijeko, Ivica Pulja, gradonačelnik Splita, o, kaže da jedno od stvari što možemo napraviti, postoje stanovi, kadrovske stanovi koji su upravo za to, pripjenje. to ono pože puno, puno, pomoći da, da, da ljudi Stanovanje, ne znam da li da. će biti dovoljno. Dakle, imamo i objektivnih problema, jer jedan od najvećih problema, mi imamo mobilnost iz Hrvatske, odlaze nam ljudi, no Ono što nam treba, jeli, ono što me privlači u vezi stvaranja ove čer pozicije centra, upravo da radimo na doljevu mozgova, to je ono... Vidite, ako se ja vraćam, to je početak doljeva. Jer ja, se, ja se stvari ne vraćam kao naš istraživač, ali to što sam ja, Hrvat je, ne znam šta to znači, ja sam formiran fakultet u Beogradu, koja nije Hrvatska, a, a, sve drugo sam formiran van. Jeli, tako, ja sam primjer čovjeka koji dolazi izvani u Hrvatskoj, sigurno pomaže činjenica da sam splićani. mada mogu vam reći, jednog razloga što Vladimir može ipak dođe u Split. Je sljedeće, ljudi se zaljube u Split. To je, to je grad koji je idealan za živje što se tiče klime, veličine, ljepote, jeli, povijesti, da govorimo. Važno je spomenuti, u Splitu imamo jako dobru grupu eksperimentalnih fizičara, se bave elementarnim česticama uh -huh. i na Facebooku i na PMFu. Uh -huh. I on ima svake dvije godine organizirao vrlo lijepu internacionalnu veliku konferenciju i dolazi puno stranaca. Većina njih su so oduševljeni Splitom i tu može pomoći. Recimo, tako je Amerika sjećam se razbijala ovim čer pozicijama hegemoniju vrhunskih centara. Jedan je da imaš dobre uslove, drugo da radiš na mjestima. Puno je lakše. Recimo, najveći živi fizičar bio je do, ok, umro prije godinu, godinu dana, po svima Steven Weinberg napušta Harvard, 80. godina je odlazi u Texas, University of Austin. Sad se ti pitaš zašto sjećaš se, odem u Austin, otkrijem da je najljepši gradova na svijetu, otkrijem možda najljepši kampus koga sam ikad vidio, jel i time su ga privukli. Mm -hmm. I klimu. I klima. I tu može, tu, tu nam je šansa da Split možda ipak uspije u tom, ovi, i mislim da je to najvažniji zadatak na kojem moramo raditi, koji u Suština svog problema je nedovoljna mobi mobi mobilnost. Ono što sve što želimo da nam dolaze ljudi, nije, nije problem da odlaze. To Neka odlaze ko će dolaziti. ovi. Kao što nije problem da vam dolaze migranti, ono što ga se ljudi boje. To vas samo čini bolje. Svaki dolazak ljudi, bez obzira na ko nivou, možemo i čak iti iznad ovoga što govorimo o mobilnosti, u svakom momentu dobra dolaze ljudi, ima ljudi već kojima smeta da imamo uh, ljude koji dolaze, bave se poslema koji mm. naši ljudi neće raditi. a to je, to, je, stvar koja će nas spasiti. To, to je istina. Apsolutno. I kada smo na... otvorili granice, ušli u Skunju, ne znam što su ljudi drugačije očekivali. Ali dobro, uh, Pružamo li sad, evo, pitanje, kao država dovoljno motivacije mladim znanstvenicama da se bave znanošću, kao Hrvatska? Ne znam, volio bi da nekoj mladoj neko mlad odgovori na to pitanje. Ne, ne, znam, ne, znam, ne, znam, ne znam, kako on odgovori. Da li... Da? Ne... A kako je izgleda vaš put od studentskih dana pa do rada u samoj znanosti? Pa da je bilo je vrlo jednostavno. E, ja sam znam sa 14 godina ću se time baviti. Mm -hmm. Dakle, onog momenta kad ja završavam fakultet, ja znam da moram naučiti moj zanat. U moje vrijeme. Jedino mjesto gdje ste mogli noći za nas bile su Sjedinjene američke države. Ali Amerika mm. bila apsolutno Europe, nije bilo u tom smislu. Vi niste mogli dobiti stipendiju. Nije ni bila toliko razvijena teorijska fizika koju sam sad htio baviti. Možda ni eksperimentalno to vrijeme, iako već počelo bilo. Amerika ubjedljivo bila ispred u, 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 tom periodu. Dakle, i tu nije bilo dileme. Morao si ići tamo ući za nad. Put je bio predređen, kažem, put je bio predređen ono popodneva kad je to sve počelo. Na neki pa način mene to izabralo. I moram reći, često u životnosti bih uhvatio sebe da nisam možda donositi najbolje odluke. Vidim ljude kad moraju donositi odluke, šta će studirati, gdje će ići raditi i tako dalje. I vidim sebe kad gledam unazad, kad sam morao razmišljati, nije lako. Tu sam imao sreće da sve bilo na neki način određeno. Ja sam morao samo slijediti taj poriv. I sad naravno, Pitanje je da li ćete, šta se desi, vidite, vi ste dobri, ne znam, u Beogradu sad idete tamo raditi i vi kad idete ne znate koliko ćete biti dobri, jel, to u, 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 u vam je, jer izazov je prilagođavanje. Ako vidite se dovoljno dobri, da li sad treba ići još korak dalje ili ne, to su individualne odluke. Ja sam uvijek osjećao te porive, dakle, skoro nikad nisam imao dileme gdje ići. Znači, vama je bilo Lakše. U tom smislu, Nego onima se, koji ne znaju što osnoviti. Plati osnovi. se danak tome, plati se danak u tome. Jer kad znate gdje morate ići, to će često biti na uštrb porodice, je li to znači da mm -hmm. vaše djete, moja kćer bi, jeli, nije, nije bilo lako njoj mijenjati mjesta i mijenjati škole i tako dalje. Sve u životu ima projekon, je li, sve, sve mu se plati danak. Nema raja na Nema, <laughs> nema <rajana. laughs> Odlično. Uh, evo, spomenuli ste bili koliko... Uh, zapravo mi, što se tiče plaća u visokom obrazovanju i znanosti, ne toliko kao neke druge zemlje. Uh, pa evo, nastavnici i profesori se bunaju oko plaća u Hrvatskoj trenutno i uh, oko koeficijenata. Treba sad pregovori sa vladom, treba biti do prvog ožeka sve uh, dogovoreno. I često se uspoređivati s plaćama u, recimo, u Njemačkoj, to nam je uh, najbliže. A vi ste radili u Njemačkoj, znači u Minhenu, 4 četiri godine. Dio je online. E, bio zapravo, ali... E... E, to što sam online, ej, ja radim tamo, potpuno, kao da sam tamo, jel? To, je je, to je neobično što je, to pandemija, da. to je ludo čuda da vas neko plaća u Njemačkoj da vi guštate, Živite u... Guštate, uz Bašvice, Dok je tamo kiša, hladno, snijeg, vi ste na suncu, ali dobro. No, Pardon, prekinu se. E, da, kao, možete li ispričati iz pozicije kao evo, profesora u visokom obrazovanju koja je razlika u plaćama i zašto se, on, ste se onda e, uopće odlučili vratiti raditi, ne živjeti, nego i živjeti raditi u Hrvatskoj ako je to, ko susjeda trava zelenija. To još nismo, još nismo riješili. Ne, ja dobijam specijalnu poziciju, ja ću ima bolju plaću nego što ovaj, ne znam da nije možda <laughs> u momentu da spominje. Čer ne, pozicija ne. to zahtjeva, ali... Da, da da, moram, da, da, jasno. Gledajte, na neki način možda će plaća biti, neće biti puno manja, bit će nešto manja od njemačke plaće. Koliko god to, ovaj, ljudi kažu da novac nije sve to me uvijek iznenadi <laughs> skoro je sve vrlo mi je teško ići na manju plaću uh -huh. dakle ne znam šta bi to značilo radi da sam ostao ovdje bilo bi drukčije plaće su sigurno problem i u gimnaziji i u školama rekao bih na sučilište, jer čini mi se jel sad naravno vi pitate čovjeka koji se ovim bavi on će naravno reći da je ovo najvitalnije, ali ja to vjerujem, to je u svakoj čeliji moga tkiva da jedina šansa za budućnost za vas je obrazovanje i znanost. Ne vidim drugoga načina šta će. Da vi do 20-30 godina nastavite napredo, ili napredo još bolje, to je ulaganje u znanost. Gledam zemlje koje su ulagale u znanost i, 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 i obrazovanje su zemlje koje su puno bolje prosperirale, a to pored ostalo zahtjeva da bolje platite ljude. Dakle, onda nije fer da ja kažem da, ja vjerujem da treba platiti bolje ljude kao ja. Ja, imam, ja ću imati dobra primanja, samo će pozitiviti. Nije da ja radim samo nešto plemenito u smislu da žrtvujem. Uh, ok, jedni dijelu ću možda ima manje, ali imat ću stvar da se stvara grupa oko mene. Mm. Ovaj, uh, I s druge strane, ne moram plaća stan koji plaćam u Mihenu, koji plaćam velikima. No, ovaj, dakle, ja, ja, ja ću živjeti dobro. Jel, da ne zvuči ovo plemenitije nego što je. Što se tiče financijskog aspekta. Da, da, da. Uh, pa evo. Bližemo se kraju podcasta. Zadnja dva pitanja. Kako su vam planovi za budućnost? Osim što se planirate u potpunosti vratiti u lijepu našu. Planovi za budućnost. Razmišljam cijelo vrijeme. Jeste mi poslali bili pitanje koji su mi planovi za budućnost. Jedn... Šta god ja planirao drugo, treba će mi ogromna energija za ovo. Ako se stvarno u što mm -hmm, se ukazuje mm -hmm. da hoće Znate no, kako je, stvoriti nešto od nule, da, dakle šta god da za planovi zaučiti ime da ću uglavnom raditi fiziku, a, ali ajmo reći san, ja nosim taj san što sam spomenuo, želio sam pisati cijeli život i ne samo, jedno stvari recimo pisanje što se tiče samo fizike, ima već dosta godina da me razni a, izdavačke kuće Cambridge, University Press, Oxford, a, imamo jako dobru iz fizike koju se ja bavim, World Scientific u Singapuru, koji me svaki tri mjeseca gnjavi da napišem knjigu iz fizike, što je bilo logično. Jer recimo, šta radi istraživač, piše radove. Na kraju kad se napisao, kad dođete u moje godine, napisali ste sigurno sto radova. To više nije toliko izazovno. Uh -huh, Napisati uh -huh. knjigu je bilo sasvim nešto drugo. Jedan sam je napisat knjigu, popularnu knjigu, za divulgaciju, divulgaciju, jeli, to, to je nečemu što mu sanjam, pogotovo što vidim da ima previše, ono čemu smo izloženi sa moje tačke je, je divulgacija bombastično. Jel, vidim, ako, ako gledate na YouTube ili gledate knjige, tu se govori vrlo često o početku Bing Banga, o paralelnim uh -huh. svemirama i tako dalje, koje su vrlo često čiste nebuloze, koje uopće nisu znanstvene pa sami po sami. Jedna druga stvar koju je sanjam je nauči novi sport. To s godina postaje sve teže i teže. Uh -huh. Olimpici ginašima je to vrhunskima je udrilo u glavu da hoće stvoriti Ciginaša od mene. I tu sad počinje rat. Meni se čini da je kasno. Ja ne volim ući nešto što ne mogu zamisliti da ću biti jako dobar. Aha. Nije lako, znate, koliko godine postanete manje, ste elastični. I tako dalje. Međutim, tu sad ima jedna dinamika. Vidit ćemo. I još jedna stvar koja meni često osvježi je učenje novog jezika, koju sam počeo relativno kasno u životu. Prije deset godina bio sam počeo arapski. I stao sam, došle su bile neke konferencije na početku pandemije. Uh, ruski, volio bi naučiti novi jezik. To će biti jedan od ovi. Znači, pisanje, pitigin i jezik novi. Odlično. E. <laughs> uh, evo, uh, čula sam da volite filmove i knjiženost, to ste i bili rekli u podcastu uh, danas. Pa evo, jedan film koji biste vi mladima uh, preporučili koji moraju pogledati i jednu knjigu uh, koju mladi moraju pročitati do 30. godine života i zašto? Vreda mi niste postavili ovo pitanje, ali ovo je interesantno jer imam minut, dva da razmislim. Da, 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 može, slobodno. Nešto je, teško Slobodan je. Slobodno na glas. Teško je, recimo, bilo interesantno, uh, bio nedavno intervju sa Gospodinom uh, Kasapović i imali smo intervju u Galeriji Meštrović, uh -huh. razgovor s razlogom. Uh -huh. U Galeriji Meštrović smo imali intervju, što je bilo, bilo meni jako važno, zašto? Koliko sam volio knjige, a za filmove za kojima sam bio lud, ne mogu vam reći da postoji jedan režiser ili jedan pisac Interesantno da imam kipara, imam i slikara. Van Gogh je za mene, ne znam zbog čega, odmah ću reći, najveći slikar koji je živio, a za Meštrovića tu sam blizu, da rečem Rodan ili Meštrović. Pidate me za, mogu reći jednog reći, seru možda ako moram reći, čovjek koga najviše voli bi bio Kislovski. Uh -huh. Ajmo reći vidjeti trilogiju, to bi svakome preporučio, crveno, a, bijelo i plavo, a, što je vrlo interesantno, da on pravi filmove u Francuskoj ili Poljakoj pravi, vrlo, vrlo je teško. O Ako su bi to pita, niste gledali? Nisam, nisam. Niste gledali? E, ne, neću vam reći. <laughs> neću vam reći. Svaki, svaki, od njih ima, jeli, a, ono što je nevjerojatno oko Kislovskog je, što meni, kad ja vidim genija, jeli, da, da, da u svakoj sceni je e, a, vruji život, jeli, da, da, da ne mora se ništa desiti da bi bilo života. Ovaj i na svaki tih filmova zadire u, u, u neku veliku životnu bol i istovremeno traženje energije, entuzijazma i sreće da se prevlada, ajde mogli bi reći, ovaj, ne znam da li sam dobro pisao. I ne znam zašto sam ovi... Jednog, pitate me, vrlo je teško jednoga. Ovi onda top 3. Eto Rescola, recimo, ili znate, jeste, ovi, uh, ne znam kako se zva ona Naškić, jer imamo tanto amati. We all love each other so much, vidio sam ga u New Yorku, sjeća se, puno smo se voljeli bi se zvao. Eto Rescola koja je za mene, on je generacija poslije neorealizma, on je bio, ja mislim da čak bio Đako de sike. to je 70. i 80. godina, je li, ona srednja generacija uh, talijanskog filma reći uh, još jedan režiser, to bi mo mogao izabrati kao jedan film. Ali siguram samo bi vam sutra dan izabrao neki drugi film. <laughs> A što se tiče pisaca, teško mi je odgovoriti koji su, koja su djela imala na, na, mene veliku ulogu. Jedan od razloga Boža je što se meni desilo da rati mir i ulogu. Što mm -hmm. sam ga pročitao relativno mladima imao so sam 14 godina. Mm -hmm. I pročitao sam ga, nisam mogao stati, nisam mogao ništa radio. I sjećam se išli bi na bazen na šalatu, za slučaj sam bio društveno, za sreću društveno prihvaćen, inače bi izgledalo jako čudno, jeli, da vi čitate rati mir, dok se društvo igra, jeli? Da, da, da. Čak, i bilo u redu i sa curama, razumijeli se da Goran mora čitati Ratimir mir i poslije će se igra ovi. Zadnjih godina sam se puno zaljubio Antonija Tabukija. Jel vam govori nešto ime? Mm. Sostijene Pejrera, Pejrera tvrdi, napravim bio divan film sa Marcello Astrojanijom o novinaru, bi vas moglo interesirat, koji već dolazi malo u poznije godine, koji se nalazi u vrijeme kad počinje diktatura Salazara u Portugalu. Vrlo lijep film. Jer će u tom momentu, je li on koji osjeća ogromnu bol i vide kako pojedinci oko njega polako izdaju sve civilizacijske i moralne kodekse, je li da to su teška vremena kad, kad preživljavanje znači izdati praktički samog sebe, poznaće dvoje mladih ljudi prisustvo koji bi se htjeli boriti proti toga je će ga promijeniti za ovih. Recimo, rekao bi pročitati so Pereira Perera ili tvrdi Perera, bi preporučio svakome ko interesira a, život, ljubav, moralne dileme u vrijeme kad se svijet ruši. A to bi rekao pogotovo za, za našu zemlju koju se to desilo prije pri desetak i nešto godina i pa što živimo na Balkanu, uvijek postoji mogućnost, nažalost, da se tragedije ponove. jesmo smo rekli film, je to bilo to? to, to, mi to za film. To. I, to je to. Hvala vam puno što hvala, ste došli. Hvala vama uh, na poziv. Bilo je jako, jako ugodno razgovara s I, vama i, i, meni. i slušati vas. Uh, Idući put uh, ispiti s fizike, s mature, to prvo rješavamo. A šta ako da ne znam dovoljno fizik. A nećemo objaviti onda. <laughs> Pokazat ćete mi ga. U na, ove, e prije, da, u i odgovore ćete dobiti. Da, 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 evo, sad smo sve rješili. <laughs> uh, ništa, dragi gledatelji, uh, hvala što ste bili s nama, što ste nas slušali i gledali. Pratite nas i dalje uh, na portalu Srednja HR, na Youtube, -u, na Instagramu, Facebooku, TikToku, svim društvenim mrežama i na Spotifyu, isto smo tako, uh, do idućeg puta. Vás pozdravujeme.